Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Split sveučilišni grad. Kada govorimo o Splitu kao sveučilišnom gradu, često govorimo o uvjetima rada i studiranja u Splitu, onim stvarima koje su na neki način obveze. Ali isto tako, puno je toga što je lijepoga, što uz studiranje koje u ovakvim uvjetima pričinjava zadovoljstvo, možda još više te nekakvi momenti proslava, zahvalnosti, nagrada, čine taj život još ljepšim i još ugodnijim na sveučilištu. Pa upravo u povodu jednog takvog događaja mi se ovdje susrećemo u studiju s prorektorom za znanost i kvalitetu sveučilišta u Splitu, profesorom doktorom znanosti Igorom Jerkovićem. I ja, drago profesoru Jerkoviću, želim lijep pozdrav i dobrodošli ovdje u studiju. Lijep pozdrav vama i gledatelji. Eto ga. E sad, gospodine Jerkoviću, prorektore, razlog za ovo zadovoljstvo je naravno sveučilišna nagrada, je li tako? Tako je. Za znanost. Znači, svečana dodjela, 30. siječnja sveučilišta u Splitu, to je bilo jučer, u ponedjeljak. Kako i na koji način zapravo možemo okarakterizirati prije svega nagradu za znanost? Koliko ona zapravo vama i uopće ljudima koji rade, vašim kolegama, znači? Kakav je značaj te nagrade? Pa prvo treba istaknuti da je to nagrada za znanstveni rad temeljena na znanstvenim radovima objavljenima u međunarodnim časopisima indeksiranim u Web of Science-u. Dakle, to su najprestižniji časopisi, tako da se želi na neki način nagraditi one ljude koji su u 2021. godini imali značajan doprinos, znači ne samo u broju radova, nego i u glavnom autorstvu. Dakle, gledao se i doprinos svakog autora u izradi pojedinog rada. Na nivou sveučilišta to se radi na nivou prorektora za znanost, koji onda evaluiraju dostignuća svih zaposlenika i onda nominiraju kandidate koje zatim Senat potvrđuje na sjednici, dakle, dodjelom nagrade za znanost. Dakle, naravno da je to jedan poticaj, jer stalno trebamo promovirati znanost, istraživanje, jer nije danas dovoljno samo doseći svoja znanstvena, odnosno znanstveno-nastavna zvanja i onda se zaustaviti na svom radu, nego treba kontinuirano raditi dalje, istraživati, evo, i motivirati ostale da to rade. Jer je to jedan od strateških odrednica sveučilišta u Splitu, da uz nastavu, znanost je ključan stup svakog sveučilišta. Da, to je zapravo ključ za napredak. Naravno, želim i čestitati na nagradi. Sigurno da ste osobno ponosni. Pa da, evo to svakako. Zahvaljujem se ovom prigodom i mojim suradnicima. Dakle, nije to individualni rad, nego rad mojih suradnika sa fakulteta i sa drugih fakulteta u Hrvatskoj i Europskoj uniji. Meni je jako drago da ste zapravo ovdje primijetili jednu, rekli bi, evo, mi novinari kažemo notornu činjenicu, ali to je, a to je da je zapravo srž rada svakog sveučilišta i fakulteta, odnosno sastavnica sveučilišta, uz taj nastavni dio i znanstveni dio. Kako je zapravo danas, evo, postaviš jedno pitanje koje je u kontekstu, ali možda izvan konteksta same nagrade, kako je danas u Hrvatskoj biti znanstvenik, kako je valorizirano, vrijednovano biti znanstvenik? Dakle, kako se osjećate kao znanstvenik danas u hrvatskom društvu? Pa evo, ja bih pričao kako se osjećam kao znanstvenik na sveučilištu u Splitu. Mislim da ono sada pruža izvrsnu uvjete za razvoj znanstveno-istraživačke djelatnosti. Dakle, jako puno evropskih projekata je na sveučilištu, nabavljeno je jako mnogo znanstvene opreme. Evo, ako samo spomenem zgradu tri fakulteta, dakle, negdje otprilike 85 milijuna kuna je nabavljeno nove opreme. Otvoreno je oko 60 laboratorija. Dakle, uvjeti su stvarno savršeni, nisu idealni. Naravno, uvijek postoji prostora za poboljšanje. I potreba. Potreba. Međutim, da danas biti znanstvenik sveučilišta u Splitu je jedna, dakle, vrlo ugodna pozicija i stvarno granice postoje samo
recimo tu negdje, ali one se uvijek mogu preći. I kad govorimo o prirodnim znanostima, ta naša granica su oprema, instrumenti. I upravo zahvaljujući nabavi ovih novih instrumenata, mi smo u stanju sad raditi istraživanja kao što se rade ne samo u Europu, nego i u mnogim drugim svjetskim centrima. Dakle, mislim da je danas položaj znanstvenika na sveučilištu u Splitu prilično dobar. Može biti bolji, trebamo tražiti bolje. A tu bi istaknuo da uskoro se kreće i možda u izgradnju znanstveno-istraživačkog centra na sveučilištu. Zašto kažem možda? Sad je idejni projekt koji će uskoro preći u finalni projekt i onda čekamo sredstva Europske unije i u tom znanstveno-istraživačkom centru će biti još bolji uvjeti za privlačenje i stranih znanstvenika. To nam je cilj. Dakle, da znanstvenici koji se bave vrhunskom znanosti mogu ovdje osnovati svoje istraživačke grupe i zato imati prostor laboratorijski i uredski. Dobra je podloga. Kao što ste rekli, puno je toga učinjeno po pitanju laboratorija koji su osnov, dakle, da predispozicija da bi se moglo znanstveno napredovati, istraživati, dakle, i samim tim napredovati. Ja bih samo možda spomenuo za naše gledatelje koji možda nisu pobliže upoznati, vi ste bili i jeste aktivni član i dio tima Kemijsko-tehnološkog fakulteta, bili ste na njegovom čelu kao dekan. Puno, recimo, kad gledamo taj fakultet, zgradu tri fakulteta, sve ono što je tu učinjeno, mislim da je to kvantni iskorak u tako malo vremena. Da, to je veliki iskorak za fakultet koji je bio u Teslinoj, ali ujedno je imao i laboratorije za studente u Kaštelsu u Čurcu. To su bili vrlo skromni uvjeti, vrlo trošna zgrada u Kaštelsu u Čurcu. I prvi iskorak je napravljen preseljenjem, dakle, u novu zgradu fakulteta, gdje smo onda prvo organizirali nastavu da bismo vježbe zadržali u Kašteljima neko vrijeme i nakon godinu ili godinu i pol dana uspjeli smo i opremiti 10 laboratorija u novoj zgradi uz pomoć sveučilišta i vlastitim sredstvima i tako su studenti konačno na jednom mjestu, dakle i znanstveni i nastavni i stručni rad je u kampusu u zgradi tri fakulteta. Dakle, uvjeti su značajno poboljšani i trudili smo se evo da sva sredstva koja imamo uložimo upravo u laboratorije, kako, jer naravno nastava na Kemijsko-tehnološkom fakultetu bez laboratorija je nemoguća. Dakle, studenti imaju značajan udio ECTS bodova u eksperimentalnoj nastavi. Bez laboratorija, dakle, bez alata, nema zanata. Šta bi rekli naši stari? Ja bih se malo vratio jednoj temi koja je dosta interesantna, a to su UN-ovi ciljevi održivog razvoja. Tako je. Znači, sveučilište u Splitu je i u svojoj strategiji planiralo podržati ciljeve održivog razvoja Ujedinjenih naroda. Riječ je o 17 ciljeva koji su nekako prihvaćeni 2015. godine, a cilj im je do 2030. postići jedan ravnomjeran razvoj, održivi razvoj, blagostanje u svijetu, mir, to je naravno jedan generalni cilj. Nama je to vrlo bitna i strateška odrednica. U tom smislu formirali smo upravo nedavno povjerenstva na nivou cijelog sveučilišta za praćenje svih 17 ciljeva održivog razvoja, gdje su znanstvenici, stručnjaci iz pojedinog područja. U tom kontekstu bitan je i znanstveni rad koji se odvija i objavljivanje radova sa točno određenim ključnim riječima vezano za ciljeve održivog razvoja, ali ne samo to, nego ukupan doprinos zajednici. Dakle, kroz kongrese, radionice, humanitarne akcije, promocije tih ciljeva održivog razvoja na svim mogućim nivoima, to je cilj sveučilišta, jer na taj način utječe i na rangiranje sveučilišta na Times Higher Education, The Impact Ranking listi, što je nama danas izuzetno važno. Zašto nam je važno? Zato što želimo privući nove znanstvenike, strane znanstvenike, želimo privući nove studente. Pred izazovom smo pada broja maturanata i mi se moramo okrenuti i prema studentima Europske unije. Tako da nam je rangiranje izuzetno važno. Ovo je jedna ljestvica na kojoj sveučilište u Splitu je postiglo
dobar ranking, trenutačno je najbolje u Hrvatskoj rangirano. Zašto kažem trenutačno? Nije to baš jednostavno ni zadržati taj ranking. Broj visokih učilišta koji se vrednuje svake godine raste, pa tako danas naša pozicija od 1000 do 1200 mjesta, od 2500 negdje učilišta koja se rangiraju je prilično respektabilna, ali do godine već imamo 500-600 novih visokih učilišta. Zato se trudimo promovirati ove ciljeve da postanu važni i svim sastavnicama, jer je to jedan novi način promocije sveučilišta i njegovih studijskih programa i svih aktivnosti, znači ne samo znanstvenih i nastavnih, nego i stručnih, humanitarnih i ostalih s kojima djelujemo u lokalnoj zajednici i pomažemo razvoju i zajednice i društva i cijele Hrvatske. Dakle, to nam je vrlo važno. U svakom slučaju, dobro je biti na toj ranking listi. Spomenuli ste sve manji broj maturanata, treba zadržati i brojne maturante iz ovog našeg područja i vezati ih na neki način što bolje na Splitsko sveučilište, na studije na Splitskom sveučilištu. Mislim da se puno toga uradilo u proteklom periodu. Tako je, pa imali smo i veliku smotru sveučilišta u Splitu u 12. mjesecu. Organizirali smo autobuse s kojima smo dovodili maturante iz obližnjih gradova, ali ujedno iz Hercegovine, sve u cilju da promoviramo naše sveučilište. I upravo je zato i smotra bila u kampusu, da vide naše mogućnosti, da vide kapacitet, da vide nove zgrade. Imali su prigode obići infrastrukturi, obići laboratorije i bilo nam je izuzetno zadovoljstvo što je smotra bila popunjena i tijekom cijelog dana su učenici dolazili, obilazili naše prostore, postavljali pitanja. Tako se nadam da ćemo uspjeti. To sam htio pitati, kako su reagirali? Da. Pa evo, reakcija je bila, mislim da je bila odlična, a ujedno se poklopila i s adventskim kampusom, koju smo isto tako u kampusu Advent organizirali, tako da jedna kombinacija jednog i drugog se pokazala vrlo uspješna, a tom prigodom nam je u posjetu bio i rektor sveučilišta u Mostaru. Evo, pa su i oni na neki način sudjelovali u toj promociji naših studijskih programa. Da, zadnji sam čuo da je stvarno bio dobar i da je to bio dobar potez kada je u pitanju organizacija tih van nastavnih aktivnosti. Tu moram primijetiti da je to jako važno i da studiranje, pogotovo kad je pitanje studiranje na kampusu i u sklopu kampusa, ne može biti samo strogo nastava, predavanja, polaganje ispita, učenje, već treba imati i društvenih sadržaja. Razvijeni društveni sadržaj kako bi zapravo se studenti osjećali ugodno. Tako, i sportskih sadržaja, i na tome se trudimo, tako da, ma mislim i studenti koji dođu iz evropskih zemalja, preko Erasmus Plusa, svi su zadovoljni i upravo tim dodatnim aktivnostima koje pruža ne samo sveučilište, nego i sam grad. Da. Kada govorimo o politikama, odnosno ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih naroda, tu u prosincu su donesene, na samo sveučilište u Splitu su donesene politike, možda da prokomentiramo. Ja ovdje vidim devet točaka tih politika i vrlo su interesantne, vrlo su raznolike. Pa da, dakle, to su politike s kojima želimo istaknuti snažno usmjerenje sveučilišta u Splitu sukladno ciljevima održivog razvoja. Kako je 17 ciljeva, tako je trebalo napraviti veliki broj politika koje pokrivaju te ciljeve i određene izjave vezane za održivost, vezane za ravnopravnost, vezano za jednake mogućnosti za sve. Dakle, izjave su općenite, ali pokazuju snažnu orijentaciju sveučilišta prema tim ciljevima održivog razvoja. One su nam bitne i kod rangiranja, rankinga, jer moramo dostaviti i dokaze da zaista je to jedno strateško usmjerenje sveučilišta. Evo, ja ću ih možda i nabrojati, politika upravljanja infrastrukturnim objektima, politika zbrinjavanja opasnog otpada, politika o nediskriminativnom
pristupu i sudjelovanju, antikorupcijska politika, politika o identificiranju i uključivanju lokalnih dionika, politika za osiguranje, očuvanje, obnovi i održivom korištenju kopnenih ekosustava povezanih sa sveučilištom u Splitu, politika diversifikacije izvora energije, politika jednakosti plaće, politika angažiranja vanjskih pružatelja usluga. Ima tu dosta politika različitih društvenih sektora. Tako je, to je sve u skladu sa ovih 17 ciljeva održivog razvoja. Eto ga. Što mi možete reći, odnosno što nam možete reći o SEA EU alijansi? Dakle, to je velika alijansa u kojoj je uključeno sveučilište u Splitu. Upravo je završio prvi ciklus SIE u 1 i kreće SIE u 2 alijansa. Dakle, u SIE u 1 alijansi bilo je uključeno 6 partnera, dakle, evropskih sveučilišta na moru, a sada u SIE u 2 to partnerstvo je prošireno sa 3 nove članice alijanse, a to su dakle, sveučilište Nord iz Norveške, zatim sveučilište Algarve iz Portugala i sveučilište iz Napulja i Italija. Tako da je sad to dakle, jedna snažna alijansa od 9 članica. Upravo nas je posjetio nedavno i državni tajnik za visoko obrazovanje, gospodin Šušak, koji je istaknuo važnost sudjelovanja sveučilišta u takovim alijansama. Na taj način nam se omogućava u budućnosti da, dakle, konačno jedan cilj je dobivanje zajedničke diplome u kojoj će možda biti i svih 9 sveučilišta, jedne evropske diplome. Snažno se radi na promociji mobilnosti studenata i nastavnika unutar članica alijanse. Ona pruža osnovu za prijavu novih projekata. Tako i CEU 1 alijanse, kao rezultat nastali su brojni projekti. Erasmus, Obzor 2020, recimo Research EU projekt, zatim mnogo drugih projekata, kontakata. I upravo na sastanku u Kadizu koji je bio u 11. mjesecu smo imali sastanak svih prorektora alijanse i razgovarali o ovom proširenju, novim mogućnostima i potrebi za identificiranjem strateških istraživačkih tema kako bi lakše umrežili istraživače. A u CEU2 alijansi naša uloga je i važna u radnom paketu 4, gdje smo mi nosioci ideje o takozvanom zdravom kampusu, healthy campus. Dakle, kampus koji će voditi računa o održivosti, o sportskim aktivnostima, o tome da će glavni jezik komunikacije biti engleski, ali istovremeno da se studentima omogućava dakle, tečajevi jezika domaćina. Dakle, jedna snažna aktivnost. I CEU2 je krenuo sada upravo, imamo sad sastanak ponovno u Kadizu u veljači gdje ćemo započeti sa novim aktivnostima. Cilj je i stvaranje združenih studija sa članicama alijanse, ali svakako promocija intenzivne mobilnosti nastavnika, suradnika, administrativnog osoblja kako bi se stvorio jedan evropski identitet našeg sveučilišta. Dakle, da to više nije samo sveučilište u Splitu, nego stvarno unutar alijanse povezano sa 9 partnera sveučilišta. I svi su vezani jer su uz more, pa se onda tematika kojom se bave je i vrlo slična, obuhvaća i održivost i dakle, pitanja istraživanja mora, razno raznih resursa, biomedicine, zdravstva. Dakle, cilj je formirati i prijavljivati nove projekte, stvoriti snažne istraživačke grupe i jednostavno se još bolje integrirati u europski prostor visokog obrazovanja i europski istraživački prostor. Zaista se radi o fascinantnoj ideji. Rekli ste i sami 9 sveučilišta koje opasava ili dotiče more, tako. Europska mora, dakle, od Atlantskog oceana pa ovamo do Mediterana. To zapravo još jedanput pokazuje važnost naše pozicije, ali važnost pozicioniranja nas i našeg sveučilišta
S obzirom na ostala evropska sveučilišta i normalno da ta razmjena ne samo studenata, nego znanja, iskustva, pa i znanosti, znanstvenih dostignuća može pridonijeti rastu sveukupnog sveučilišta i znanstvene zajednice, kako u Splitu, tako i cijeloj Hrvatskoj. Tako je, i upravo su na ovi ciljevi održivog razvoja jedna je zajednička tematika na kojoj radimo, ali se možemo i međusobno uspoređivati s drugima. I to je jedna aktivnost koja je danas prepoznata u vezi rangiranja i uvijek kad nam dođu predstavnici naše alijanse, jedno od prvih nastupnih, recimo tako, predavanja, uvodnih upoznavanja sa novim članicama je upravo ranking i pozicija tog sveučilišta na pojedinim ljestvicama. Onda pričamo o znanosti, o nastavi i nastojimo naravno uključiti što više nastavnika i studenata u sve aktivnosti. Profesor Jerkoviću, ovdje sad želim spojiti nekoliko stvari koje su spojive i koje su jako zanimljive. Zapravo to je cilj ovog možda razgovora u cijelosti, negdje se to nameće kao pitanje, a to je zapravo interes mladih ljudi, dakle studenata prema znanosti, prema znanstvenom radu. Gdje, u kom trenutku se događa taj okidač? Evo, krećući od vas i rada s mladim znanstvenicima, gdje zapravo mladi čovjek, mladi student se zainteresira i osjeti potrebu da postane, osjeti zov znanosti i znanstvenog rada? Pa ja bih rekao da je to sve ranije i ranije. Dakle, danas već i na prvoj godini svog studija. On želi vidjeti laboratoriju, upoznat se sa raznim aktivnostima. Pa već i maturanti su jako zainteresirani i žele vidjeti, recimo kad je festival znanosti ili otvoreni dani fakulteta, da sudjeluju u nekakvom eksperimentu. I onda se on počinje polako kroz studij uključivati, a ono gdje je ključno, recimo, bude je izrada završnih i diplomskih radova, gdje se on susretne onda i s istraživanjima drugih, jer mora usporediti nešto što je i sam dobio. I to je, recimo, jedan ozbiljniji početak. Iako imamo mi studenata koji prije svojih završnih i diplomskih radova se odmah uključuju kroz studentske projekte ili se žele volontirati na nekim projektima koji su u tijeku i sve više imamo interesa za znanstveni rad. Dakle, tijekom studiranja. Evo, to je nešto što je vrlo pozitivno. Kako se odnosite, što s vaše strane pobuđuje upravo njihov interes? Jer to oplemenjuje i vas. Jer to naravno, na neki način i vama daje poticaj. Naravno, jer bez znanstvenog istraživanja i nema pravog studiranja. Jer, dakle, sva znanja koja se stječu u nastavi moraju biti potkrijepljena znanstvenim istraživanjima. Oni vole, dakle, produbiti svoja znanja, vole isto tako i uz stručnu praksu, dakle, koju dobiju, dakle, u gospodarskim subjektima ili u institucijama s kojima imamo potpisane sporazume, oni žele istraživati, nešto svojim rukama napraviti i sve više ih je zainteresirano da počimaju polako i objavljivati svoje radove. Pa je jedan primjer našeg časopisa ST Open upravo dobar primjer, gdje nudimo mogućnost mladima osobito da svoje završne i diplomske radove uobliče u obliku njihovog nekakvog prvog znanstvenog rada i koji će biti na engleskom jeziku, ali će proći i recenziju pa će steći nekakva iskustva i znači ne samo istraživanja nego i pisanja toga i odgovaranja recenzentima na njihove kritike. Jel? Mi ćemo sada, i mi ovdje u studiju i naši gledatelji, pogledati reportažni zapis, dakle izvještaj dodjele nagrade koja se održala u ponedjeljak u prostoru Splitskog sveučilišta. Pogledamo svi zajedno. Održana je svečana dodjela nagrada za znanost sveučilišta u Splitu za 2022. godinu. Tom prigodom rektor sveučilišta u Splitu Dragan Ljutić uručio je priznanja najbolje rangiranim autorima i autoricama, znanstvenicima sveučilišta u Web of Science Core Collection i Scopus bazama podataka. Nema rektora koji ne bi bio ponosan, osobito na današnji dan kad uručujemo plakete, zahvalnice, ističemo ljude koji itekako doprinose našem boljem rejtingu, odnosno boljoj poziciji na svim ovim brojnim rang listama koje kotiraju jako dobro i koje kolaju po svijetu.
Na svečanoj dodjeli prisustvovali su i predstavnici drugih fakulteta kako bi sveučilištu ponudili sudjelovanje u raznim programima, kao i potpomogli financijski. Radi toga su između ostaloga došli i predstavnici drugih sveučilišta da nam ponude sudjelovanje u CEU, koje evo već dobili smo drugi put potpora milijun i po eura samo za razmjenu studenata, profesora, osoblja sveučilišta, jednostavno da vide kako je to na drugim mjestima. Ističe kako je znanost temelj svake edukacije, te smatra kako upravo ona pokazuje na koji način kvalitetno i savjesno pristupati radu. Nagrada za znanost je zapravo temeljna, ili ako hoćete, jedna od temeljnih misija našeg sveučilišta. Ono što trebamo učiniti jest dobro naučiti naše studente kako sutra stupiti pa na bilo koje mjesto i pristupiti radu. A koji su kriteriji za dobivanje nagrada presudili u odlukama, kazala nam je Ina Rejić-Ercegovac, profesorica s Filozofskog fakulteta. Presudili su kriteriji citiranosti objavljivanja radova, to je jasno, jer svi nagrađeni su zapravo imaju najveći broj publikacija ili citata, svak u svom području, tako da zapravo su kriteriji više matematički. Za dodjelu nagrade u kategoriji znanstveni novaci, asistenti i poslijedoktoranti uzimali su u obzir kandidati s minimalno 3 objavljena rada, a kao dodatni kriterij kvaliteta časopisa i doprinos kandidata radu. Jedan od dobitnika nagrade iz kategorije mladih znanstvenika je i Marko Kumrić. Ove godine mi je pripala čast da dobijem nagradu sveučilišta u Splitu za mlade znanstvenike. Završao sam medicinski fakultet u Splitu, a većinu istraživanja kojima se bavimo su vezane uz kardiovaskularne bolesti. Ovu nagradu nisam da specifično za jedno istraživanje, već ta neka brojna istraživanja koja smo radili, ali mislim da je ovo samo start, jer za raditi ozbiljnu znanost treba ozbiljan broj godina raditi u tome i generirati određene resurse koji to mogu onda financirati i nadam se da će mi to pomoći u mojoj kliničkoj praksi kasnije. Zahvaljujući znanstvenoj produktivnosti i radovima dobitnika, sveučilište u Splitu dobilo je na prepoznatljivosti i u svjetskoj znanstvenoj zajednici. Evo, poštovani gledatelji, pogledali smo kakva atmosfera bila na Splitskom sveučilištu. Naravno, meni je čast i zadovoljstvo i radost što u studiju upravo imam jednog od laureata. Još jedan put čestitam, ali naravno čestitam i svima ostalima i koji su sudjelovali i koji su dobili nagrade. Mislim da sve to čini nas sretnijima i zadovoljnijima, a te stupove, čvrste stamene stupove na kojima stoji Splitsko sveučilište, još čini čvršćima, još čini sposobnijima da ponesu još više tereta, da postanemo još bolji. Evo, ja sam to malo ovako slikovito opisao, profesor Jerković. Hvala lijepa. Eto ga. Što drugo reći nego zahvaljujem se na ovom razgovoru i puno sreće u budućem znanstvenom radu i puno mladih znanstvenika da bude uz vas i što više potaknuto da se bavi znanošću. Hvala lijepa i lijepi pozdrav svima. Eto ga. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Split sveučilišni grad. Mi se susrećamo ponovno za 2 tjedna, a do tada lijep pozdrav i do gledanja.